Dvojici, pa smatrate li vi da bi Hrvatska sad nakon te presude trebala konačno tražiti ratnu odštetu? Ova presuda po meni nije temelj za dakle, traženje ratne štete. Mi, činjenice su temelj za traženje ratne štete i to Hrvatska je trebala i odgovorna suverena vlada bi napravila davno. Ako ništa, onda za logore na teritoriju Srbije gdje imamo i izvješća, imamo dakle, dokumentaciju i Crvenog križa i sve ostalo što je potrebno. Međutim, ne samo da hrvatska vlada predvođena Andrejom Plenkovićem ne traži ratnu štetu od Srbije, nego je Srbija otvarala poglavlja u procesu pristupanja Europskoj uniji bez da je Hrvatska išta učinila. Povjerenstvo koje treba pratiti napredak Srbije se uopće ne sastaje, iako prema važećoj odluci vlade se ono treba sastati 4 puta godišnje, u njemu treba biti uključena i glavna državna odvjetnica i predstavnik, znači savjetnik predsjednika Republike, ništa od toga se ne događa i Hrvatska ništa ne čini. Ovo pitanje koje ste meni postavili, moj stav je jasan, ali on je, to je pitanje koje treba ići predsjedniku vlade koji po tom pitanju ništa ne poduzima.